Evo, nakon prvog dana Europskog vijeća, nekoliko relevantnih tema i za Hrvatsku i za hrvatsku javnost. Prva orijentacijska rasprava o višegodišnjem financijskom okviru, zasigurno dugoročno gledajući najvažnija tema i za nas. Sukladno prijedlogu komisije, kada uspoređujemo Hrvatsku sa drugim zemljama srednje i istočne Europe, a s obzirom da nema Ujedinjene Kraljevine, dakle manje neto kontributora, ja mislim da radimo u dobrom smjeru, da sredstva koja će biti za nas namijenjena u idućih 7 godina budu zaista velika u odnosu na ostale zemlje srednje i istočne Europe. Cijelih ovih godinu dana od prvog sastanka s komisijom baš ovdje u Brislu, kada su oni izašli sa komunikacijom, rekli smo da se mora uvažiti specifičnost da je Hrvatska najmlađa članica i samo 5 godina koristila europske fondove. Mislim da smo na dobrom putu. S te strane ulažemo napore koje se tiču i predfinanciranja, sufinanciranja, apsorpcijskih rokova i u konačnici prioriteta tradicionalnih politika. To je naravno kohezija, ravnomjerni regionalni razvoj i poljoprivredna politika sukladno odredbama našeg ugovora o pristupanju. Na tom tragu je bilo i moje izlaganje. Druga ključna tema je naravno bio Brexit. Čuli smo premijerku May, koja je to došla nakon tog glasovanja o povjerenju u okviru zastupnika, to jest kluba, recimo to tako, Torijevaca u zastupničkom domu. Očito je da iz njenog kuta gledanja da bi prošla ratifikacija ugovora o povlačenju u britanskom parlamentu, da su joj potrebne određena dodatna ohrabrenja koja se tiču aranžmana koji je specifično napravljen za Sjevernu Irsku. S te strane mi smo jučer na večeri donijeli jedan zaključak od 5 točaka, ponovili našu želju da se odmah nakon što se potvrdi i u Europskom parlamentu i u zastupničkom domu u Londonu sporazum prione pripremama za nove pregovore o budućim odnosima i na taj način se, predmnijevajući da će ugovorni odnosi koji će stupiti na snagu riješiti to pitanje Sjeverne Irske, to jest eventualnog drugčijeg tretmana teritorija Ujedinjene Kraljevine u odnosu na dio koji je Sjeverna Irska, da će taj politički problem koji sada se čini precizno identificiran na britanskoj političkoj sceni biti adresiran. I to je s naše strane još jedna poruka dobre volje u ovako i onako zahtjevnim okolnostima za premijerku May. Evo, to je što se tiče ovoga. Što se tiče ostalih tema, dakle, produljene su režim sankcija prema Rusiji zbog ove situacije kršenja međunarodnog prava u Azovskom moru, to je išlo vrlo kratko i konsenzusom. Ja sam u dijelu od vanjskih odnosa ponovio vrlo jasan stav Hrvatske da nakon ovih općih izbora u Bosni i Hercegovini Europska unija mora pomoći i strankama i institucijama u Bosni i Hercegovini da se donese jedan pravičan i pravedan izborni zakon koji će slijediti duh Dejtonskog sporazuma, koji će izbjeći izigravanje duha Dejtonskog sporazuma i osigurati legitimnu zastupljenost svih konstitutivnih naroda u predstavničkim tijelima. Mogu reći da sada vlada jedno veliko razumijevanje za tu temu sa kolegama. Mislim da smo ju sada otvorili na način da ljudi shvaćaju da postoji problem, da ga se treba riješiti. On istina sada postoji već dugi niz godina, no s aspekta hrvatske politike, hrvatske diplomacije, to je tema na kojoj ćemo inzistirati i želimo da je se riješi, i to u najboljoj namjeri prema cijeloj Bosni i Hercegovini. Vrlo je važna ta poruka, ovo što radimo, radimo principijalno, to nije ništa osobno, niti prema bilo kojoj stranci, radimo jedan napor rasvjetljivanja jedne teme koja to zavrjeđuje i zaslužuje. A vidjeli ste i sami da se o tome razgovaralo 12-13 sati u Hrvatskom saboru prije 2 dana. Evo, to je otprilike rezime prvoga dana. Što se tiče ovog proračuna, mi smo trenutačno najslabije razvijenija od novih članica Hrvatske. Imamo najmanji rast društvenog bruto proizvoda. Nije točno da imamo najmanji rast, nemojte to govoriti. Imate zemalja koje imaju puno manji rast od 2,9%. I tu isto. Nemojte ići sa tom tezom, to se stalno plasira, to jednostavno nije točno. Poanta je da imamo zdravi rast, dakle imate SDP-ovu vladu koja se zadužuje, pa onda ima rast koji je veći, a šta to znači? Da će onda oni koji dođu iza nje smanjivati kamete i vlađati. Da, ali imali ste ranije situacije da smo mi zaduživanjem generirali rast. Mi se ne zadužujemo na taj način, radimo fiskalnu konsolidaciju, imamo zdravi rast. To je poanta ovih 2,9%. Dobro, recite. Jedna od planova je bila da dođemo do 5% rasta. Dobro.
razdoblju do kraja. Može li se to, ako iskoristimo ove do sada fondove koje smo dobili, a imamo još nekoliko godina, može li to zajedno sa ovim fondovima generirati rast otprilike tako negdje oko 5%? Gledajte, ja sam jučer to zaista temeljito elaborirao našim kolegama. Hrvatska u ovom trenutku u petoj godini članstva, pet i pol, jel? Što se nama dogodilo? Dakle, apsorpcija onoga što je solidarnost i redistribucija europskog proračuna kroz koheziju, kroz poljoprivredu ide, ali ne ide dovoljno brzo da bi se osjetilo na povećanom rastu. Vodite računa. Prosjek udjela EU sredstava u javnim investicijama država članica je 8,5%. Znate koliko je u Hrvatskoj? 80. Znači, nama su ta sredstva ključna za investiranje u regionalni razvoj. I zato, ako imate slobodu kretanja, koju smo praktički osim Austrije liberalizirali skroz, koristi se jedan segment članstva u EU, pa imate osjećaj da nam EU donosi doslovno odljev ljudi iz Hrvatske, a oni koriste ono što je pravno moguće. Dakle, to je bilo moguće prije 10 ili 15 godina, isto bi se dogodilo. Događa se sada. I upravo to je bio argument glavni, da bih izbjegao situaciju da nam je europski projekt percipiran kao prostor u kojem ljudi odlaze, uz ovako onako veliki demografski problem, treba nam ta injekcija, to brza, konkretna, pojednostavljena, snažna injekcija investicija koje dolaze iz europskog proračuna da bi digli nivo razvoja, nivo standarda i življenja ljudi, pa i stopu gospodarskog rasta. To je cijela argumentacija upravo ovoga što radimo, da u odnosu na druge zemlje srednje i istočne Europe, koje će imati puno veće smanjenje zbog odlaska Ujedinjene Kraljevine i druge prioritete u idućih 7 godina, nama sredstva koja dođu budu dovoljno velika uz sve ovo što ćemo apsorbirati u onom pravilu N+3, dakle godina izvršenja plus još 3 godine, u sljedećih nekoliko godina digne snažno gospodarski razvoj. Evo. N+3 za sve članice ili samo za Hrvatsku? Ono što je velika razlika, dakle, ako ste vi zemlja utemeljiteljica i sad se bavite time recimo 60 godina, nije isto iskustvo niti administracije, niti korisnika, ni lokalne, ni područne samouprave, ni svih ostalih, odnosno na one koji se ovom temom bave i rade na tome samo 5 godina. Zato sam ja ukazao na našu specifičnost. To je ono što moramo napraviti, to je za ono što ja osjećam da ima sluha, to smo rekli i predsjedniku komisije, i povjereniku Ettingeru, i povjerenici Krecu, i povjereniku Hoganu za poljoprivredu, svi su ti ključni akteri svjesni naše specifičnosti. I nailazimo na razumijevanje. Ljudi to vide. Nije to nešto neobično. Jedno pitanje o BiH. Danas Sabor usvaja tu deklaraciju. Vidjeli smo u raspravi toj deklaraciji na odboru, bilo je i glasova zastupnika koji su smatrali da ona treba biti eksplicitnija, oštrija. Mislim da je zamjenik predsjednika HDZ-a Milijan Brkić govorio da je bolje ne usvojiti nikakvu nego mlaku, pa je kontraargument, mislim, iz Ministarstva vanjskih bio da Hrvatska treba paziti na svoju međunarodnu poziciju, da je ne kompromitira. Koja je to tanka linija, vi mislite, gdje Hrvatska dok raspravlja u BiH dolazi u opasnost da zvuči tako da kompromitira međunarodnu poziciju? Da li je to na tragu one argumentacije iz pisma Trojice, pa opasnost dolazi ako bi ovdje lideri i ministri povjerovali toj argumentaciji pisma Trojice visokih predstavnika BiH, da bi onda bila narušena ta međunarodna pozicija Hrvatske? Koja je to? Na šta se referirala ta? Svašta ste vi sada tu iskonstruirali. Prvo, na to pismo se ovdje apsolutno niko ne referira, pa ni ja. Dakle, to je broj jedan. Drugo, što se tiče rasprave u Hrvatskom saboru, dakle, ajmo malo skinuti te neke nepotrebne okove i predrasude da jedna zemlja ne bi mogla raspravljati u svom predstavničkom tijelu o temi koja je najvažnija koja može biti kada je riječ o vanjskim odnosima Republike Hrvatske i temeljem našeg ustava i razvijenih dobrih odnosa sa BiH, on je nam jedan od glavnih trgovinskih partnera. Tamo živi 535.000 Hrvata. Nema toga što Hrvatska nije učinila da bi pomogla Bosni i Hercegovini politički, diplomatski, ekonomski, prometno, pa ako hoćete u transferu znanja oko evropskih tema, šta mislite na temelju čijih dokumenata i tekstova u Bosni i Hercegovini samo trebaju cizelirati cijelu pravnu stečevinu na kojoj smo mi, ako se sjećate, potrošili milijune eura u vrijeme pregovora. Dakle, trebamo gledati cjelinu. Mi imamo pravo artikulirati politički stav, bilo da je riječ o vladi, bilo da je riječ o Hrvatskom saboru. Što pojedini akteri misle, to je manje važno, uključujući ljude unutar HDZ-a. Ono što je važno je da se pokuša dobiti jedan što širi konsenzus za jednu jasnu političku poruku, koja mislim da je, koliko sam ja vidio zadnji nacrt te deklaracije, vodite računa, ovo je vježba koja se zbiva u Hrvatskom saboru. Dakle, inicijator je sam Hrvatski sabor, odnosno Odbor za Hrvate izvan Hrvatske. I ta poruka treba biti
izbalansirana, jasna i mislim da se tu postigao dobar stav. To što imate neke političke aktere, tu ne mislim na ljude u HDZ-u, nego van HDZ-a koji bi htjeli ne znam što sve tu nakititi, to je element političke nezrelosti i neznanja u krajnjoj liniji o toj temi. Ove glasove iz same Bosne i Hercegovine, točno bit ću preciznije, iz federacije. Da. Oni već mjesecima ponavljaju poput neke mantre da se Hrvatska miješa u unutarnje stvari Bosne i Hercegovine, da će oni, ne znam, tužiti Hrvatsku zbog ovog i zbog onog. Sad je taj ugovor o međunarodnom sporazumu o sukcesiji predmet. Kako vi to tumačite? Zbog čega se to događa? Jučer sam vam odgovorio na to pitanje, pa nema potrebe da na taj ugovor. Da. Nego mislim konkretno na te glasove. To se doista poput neke mantre i onda vidimo određene glasove u Hrvatskoj koji u duše nisu više relevantni, ali ipak to podržavaju. Onda, ne znam, vidimo u BiH medijima da se ljude koji su kod nas davno pa se poziva i predstavlja kao relevantne, sa relevantnim stavovima, a kod kuće ih niko ne sluša i tako. Da, pa vi ste skoro i odgovorili, ja mogu samo se... Ja vam samo percipiram što se događa. Ma gledajte, stvar je vrlo, vrlo jednostavna. Bilo je ljudi koji su u raspravi u Hrvatskom saboru rekli kako se neko nije bunio kada je jedan drugi predstavnik Hrvata izabran prije 4 godine. Pa stvar je tehničke naravi, zato što se ovaj gospodin koji je sada izabran nije mogao kandidirati 3 puta za redom. Da se mogao kandidirati 3. put za redom, ista bi se stvar dogodila sa ovim brojevima i sa ovakvim izbornim zakonom. Dakle, tu je stvar je vrlo jednostavna. Ako je Washington i Daytonsko-Pariški mirovni sporazum kazao imate jednu državu, 2 entiteta, 3 konstitutivna naroda i ostale, i da se u predsjedništvo bira 1 predstavnik iz RS-a koji je Srbin, 2 predstavnika iz federacije, 1 koji je Bošnjak, 1 koji je Hrvat. Detaljno sam razgovarao s ljudima koji su bili u Daytonu, pa kažem vam još jednom, nikome nije bilo na kraj pameti da bi se ovakav inženjering mogao događati. To je sasvim jasno kao dan. Dakle, tada je postala jedna dobra volja da se završi rat, naprave osnove za mir, za suživot, za pomirbu, za ići naprijed. A ne sada da imamo situaciju u kojoj vam jedan od ta 3 naroda se osjeća izigran. To je poanta. I tu je stvar principijalna. Ja to još jedan, ovo što govorimo s punim uvjerenjem da praviti se kao da se ništa nije dogodilo i pustiti tu temu i sve će to voda odnijeti, nije normalno. To nema šanse da se to dogodi. Moram jednom trenutku reći, ljudi, čekajte, to nije dobro. Smatrate li odgovorima prethodne hrvatske politike koje su naprosto dopustile da netko drugi oblikuje percepciju javnosti o stanju u Bosni i Hercegovini, a ne politike koje su bile to dužne? Jer mi nemamo kod kuće stvarnu percepciju, koliko se ono trudimo pokazati, vrlo su tu ono mišljenje. Dobro, ali pratite malo što radimo. Mislim, ja sam bio u Bosni i Hercegovini 12 puta u svom mandatu. Što je ova sve vlada napravila? Dakle, sporazum o europskom partnerstvu, zajednička sjednica vijeća ministara i vlade, jačanje trgovinske razmjene, poboljšanje situacije na graničnim prijelazima, prometna suradnja, most Svilaj, na primjer. Cijeli paket odnosa koji se tiče letova direktnih Croatia Airlinesa, otvaranja 2 dopisništva HRT-a, otvaranja 2 ureda Hrvatske gospodarske komore, otvaranje 2 dodatna konzulata. Mislim, Hrvatska je u razdoblju mandata ove vlade prema Bosni i Hercegovini, politički, diplomatski, sektorski, financijski, medijski, kako god hoćete, pa i međunarodno, napravila sve što se moglo napraviti. A ja sam jučer rekao kolegama, prva rečenica je bila, kažem, ovom govorim kao najveći zagovornik i prijatelj Bosne i Hercegovine. Dakle, moja prva rečenica je da nema nikakvih tu dilema. Dakle, niko od vas se nije više založio za napredak Bosne i Hercegovine prema Europskoj uniji nego mi i to ćemo i nastaviti. Ali signaliziram da imamo jedan problem. Taj se problem može prilično jednostavno riješiti ako dođe do konsenzusa o promjeni izbornog zakona. Stvar je jasna nakon toga. Pa, puno više nego prije. Puno više nego prije. Mislim, gledajte, ima jedna ključna stvar u percepciji. To je možda dobro da neko od vas objasni u nekom komentaru. Dakle, ovo što je nama notorno, s čime smo mi narasli, odrasli, živjeli, pratim, nama je sve što je bilo 91. 95. kao da je bilo prekjučer. Ljudima koji s tim nemaju veze, pa to njima kao da je bilo prije 150 godina, negdje jako daleko. E pa to je to, znači vi morate razumjeti, to je prošlo jako puno godina. Dio ljudi ne zna detalje, nemaju svi
isti background, nismo svi imali isti put, pa to je i nova i jednostavno nije to od svih kriza koje imamo, to je samo jedna i koja se čini riješena i davno. To je ključ. Nije, a mi smo tu da imamo specifičnost, prvo da znamo točno o čemu se radi, znamo detalje, nastupamo u najboljoj vjeri, dakle najboljoj vjeri prema Bošnjacima, Hrvatima, Srbima u Bosni i Hercegovini, cijeloj zemlji i želimo riješiti problem. I tu je, mislim da su kolege to razumjeli. Razumjeli, i rekla je Mogherini da apsolutno, nakon što sam ja govorio, treba pristupiti naravno i formiranju vlasti i daljnjim naporima za ekonomske reforme, ali i rješavanju pitanja izbornog zakona. Dakle, svjesni su toga kolege. Mi smo, što se toga tiče svijesti, identificiranja problema, razumijevanja, ostvarili svoj cilj emancipiranja teme na način da ona sada prepoznata. I to je bila naša ambicija u ovom trenutku. Hvala.